S obzirom da sam u mirovini, ujutro prvo prošećem svoga psa, onda odem u dućan po namirnice za ručak. Ćao, Brankice, dobro. A kad se to napravi, uvijek ima posla po kući, znate kako je kad ste mama i baka. Tipično umirovljenička svakodnevnica. Iako se lagano približava šestom desetljeću, 57-godišnja Zagrepčanka Gordana izrazito je mladoga duha. Za to su, kaže, zaslužna njezina djeca i unučica, koja čini, kako kaže, mlađom nego što jest. Imam dvoje djece, prije godinu i pol sam postala baka i najviše me veseli kad mi dođe unučica u goste. Donedavno sam se bavila planinarenjem, no međutim sad se rađa opuštam uz dobru knjigu, uz televiziju, uz muziku. Za njezinu vitku liniju i dobar izgled najzaslužniji su geni, kaže Gordana. Imala sam sreće da sam cijeli život bila vitka, da mi nisu bile potrebne nikakve dodatne aktivnosti da zadržim vitku liniju. Gordaninu liniju gotovo nimalo nisu promijenile ni dvije trudnoće. Situacija se nije promijenila ni nakon dvije trudnoće. Nisam dobila ni jednu striju, a ni kilogram. Hvala Bogu. No ipak, godine čine svoje, Gordana na svom tijelu i licu primijetila promjene. Prvo sam primijetila da mi škembica počela rasti, to me počelo jako smetati, jer do sad nisam imala problema s tim. Nedugo nakon toga masnih naslaga je bilo sve više i više na kritičnim dijelovima tijela. Promjene su se dogodile i na mom licu, naravno. Počele su se stvarati bore, naslage oko očiju masne i to me počelo smetati. Sa starenjem se pomirila, jer to je, kako kaže, bitka koju se ne može dobiti. Do sada niko nije dobio borbu protiv sile teže, pa neću ni ja. Ipak, priznaje da je često maštala makeoveru, kojem se nije podvrgnula zbog nedostatka novca. Makeover sam gledala često na vašoj televiziji, bila sam oduševljena s rezultatima, a najviše s tim što ste me odabrali. Bila sam ju neke, ima kod cura, još uvijek kod cura. Kod cura, nego? Da, da. I vi? I ja, i ja. A još? Još? Mišljenja su različita. Sin kaže što ti to treba, červeli super, roditelji su zabrinuti, no ja ne sumnjam da će rezultati biti izvrsni. Nismo gubili vrijeme. Našu smo kandidatkinju odveli na konzultaciju u Polikliniku za estetsku kirurgiju, gdje je dogovoren termin operacija kojima će se podvrgnuti pred našim kamerama. Kod vas ćemo korigirati trbušnu stjenku. Vi imate viška, dakle, u tom donjem trbuhu. Morat ćemo ponovo formirati pupak, dakle, da ćemo ga osloboditi i kad ovo povučemo dole, nama je cilj, dakle, da oblikujemo tu trbušnu stjenku, da dobimo ravan trbuh i da dobimo bolje i izraženije bokove. Tako, i rez će biti u donjem dijelu trbuha i blago će se nastavljati prema bokovima. Vidjet ćemo da li će do kućemo ići, ali ideja je da taj rez bude sakriven sa donjim vešinom. Prvo što smo rekli, napravit ćemo liposukciju samog podbratka. Onda ćemo zategnuti i donji i srednji dio lica. Znači moramo iskorigirati ovo i moramo iskorigirati ovu nazolabijalnu brazdu koji cijelo spušteno lice srednje koje ide gravitacijom prema dole. Znači ovo je prirodan smjer lica kako je išao u mladosti. Nakon toga kad zategnemo, znači u više smjerova, onda ćemo vidjeti ako bude trebalo, u svakom slučaju ćemo riješiti suviša kože donjih kapaka, malo zategnuti i to ispraviti, da vidimo da ispravimo ovu boricu ispod samih očiju i maknut ćemo, što smo isto rekli, u svakom slučaju ove masne jastučiće što imate na gornjem kapku. Gordana je svakako izazov kako za nas, tako i za liječnike. A kako su protekle operacije, ne propustite pogledati već idući tjedan.